Ljudi će često reći kako u ranoj fazi poduzetničkog poduhvata najbitnije je dovesti što je veći broj korisnika, odnosno kupaca koji žele kupiti našu vrijednost. Kako ćemo to učiniti? Pa dosta jednostavno. Uložit ćemo što je moguće više u promociju i reklamu, primjerice putem Google AdWordsa, i na taj način povećati broj korisnika. Međutim, to je pogrešna i opasna strategija. Povećanje broja korisnika, ako se postavi kao jedini cilj, može dovesti do situacije da korisnici jednom plate za proizvod i uslugu i više nikad se ne vrate, jer im nisu ispunjena njihova očekivanja. S druge strane, zbog istog razloga može se dogoditi da korisnici, umjesto da preporuče naš proizvod svojim prijateljima, naprave ono suprotno, daju drugima negativan feedback što će nam otežati daljnji razvoj. Zato u odnosu sa našim kupcima moramo strateški promišljati kako zadržati kupce i kako postojećim kupcima prodati više proizvoda i usluga. Na taj način kod naših kupaca stvaramo lojalnost prema brendu. Tom strategijom naši korisnici zauzvrat mogu pomoći proširenju ukupnog broja korisnika tako što će preporučiti naš proizvod svojim prijateljima. Uzmimo primjer provedbe ove strategije na sveučilišnoj smještajnoj agenciji. Prvo smo odlučili doći do novih korisnika tako što smo oglasili našu stranicu banerom na web stranicama fakulteta, te promocijom na društvenim mrežama. Na taj način možemo točno mjeriti od kuda nam posjetitelji dolaze na stranicu. Od svih posjetitelja koji dođu na stranicu, određeni broj će iskazati interes za našu uslugu iznajmljivanja smještaja registracijom u sustav. Na kraju, od registriranih korisnika, određeni broj će postati kupci naše usluge. Međutim, tu ne smijemo stati. Već nam je sljedeći korak osmisliti na koji način ćemo zadržati naše kupce. To smo odlučili pokušati ostvariti ponudom popusta, prilikom budućih najmova preko agencije, ali i kvalitetnom komunikacijom i izvještavanjem o novim pogodnostima koje agencija pruža. Nemojmo zaboraviti, mnogo je lakše postojećim kupcima prodati više proizvoda i usluga nego ići u potragu za novim kupcima. Moramo znati da je zadovoljan kupac najbolji kupac, jer će na taj način proširiti našu mrežu drugih kupaca. Dobro razmislite kojom strategijom ćete pridobiti, zadržati i povećati broj svojih kupaca. Lijep pozdrav!